Možemovac Tomašević je opet lagao, ali Butković, aktualni ministar prometa, kao mali u Tomaševićevoj kužini, još je pridodao Tomaševićevoj laži javno na svoju sramotu, pokazujući koliki je neznalica i nema pojma na koji je događaj zapravo došao. Ili je možda u pravu zastupnik Renato Petek kada sa skupštinske govornice javno kaže ovo što se po Zagrebu priča. HDZ i Možemo koalicijski su partneri. No što se tiče kolege župana, vidim da vi branite ovoga svog koalicijskog partnera Možemo. Imate zajedničke interese tu, dakle postignete određene rezultate. No, pođimo redom. Jedan od najvažnijih događaja za sadašnju garnituru vlasti u Zagrebu je potpisani ugovor o nabavci 20 niskopodnih tramvaja s tvrtkom Končar. Dan prije susreo sam se u Zagrebačkoj gradskoj skupštini s predsjednikom uprave ZET-a, Markom Bogdanovićem. Sutra je veliki dan i uzbuđen sam zbog toga, rekao mi je u razgovoru, i zaista oči su mu se sjajile dok je to govorio i živo je gestikulirao. Čestitao sam mu i od srca zaželio najljepši uspjeh. Neodoljivo mi se sviđaju ljudi koji puno strasti unose u ono što rade i poistovjećuju se s tim, a usput su otvoreni i srdačni u razgovoru s ljudima suprotnog političkog spektra. Takav je govor održao i na svečanosti potpisivanja ugovora s Končarom, povezao je one velike pothvate Bandićeve zagrebačke vlasti u velikoj nabavci niskopodnih tramvaja i današnje perspektive. Poslušajmo Bogdanovića. Potpisali smo danas ugovor za nabavku 20 niskopodnih tramvaja sa tvrtkom Končar. Jedan, rekao bih, nastavak uspješne suradnje koja traje desetljećima, na koju smo ponosni, koja je uspješna i koja, evo, ima zaista lijepu perspektivu za nastavak. A onda je govornicu zauzeo Tomislav Tomašević i za razliku od svojega direktora ZET-a, Tomica je opet govorio o sebi kao spasitelju. Poslušajte ga. Evo još jedno hvala svima što ste došli danas na ovaj vrlo bitan dan. Rekao sam već da gotovo 20 godina nismo imali ovakvu nabavu tramvaja u gradu Zagrebu i da sada ispravljamo to. Već otprije znamo da Tomašević voli naglasiti svoju ulogu i da se često pri tome služi lažima, a sve zato da bi napuhao svoju ulogu spasitelja Zagreba. Dakle, Tomica kaže da se tramvaji nisu nabavljali 20 godina. On je došao na vlast 21. 20 godina prije toga bila bi 2001. godina ili tu negdje. A evo kako stoje stvari. Bandićeva je vlast od 2000. do 2005. stvarala okolnosti za reformu u gradskom prometu grada Zagreba uvođenjem niskopodnih tramvaja. Na natječaju je i tada pobijedila tvrtka Končar, a onda je u narednih 5 godina isporučila 142 niskopodna tramvaja. I predsjednik uprave Končara Josip Ninić naglasio je koliko im je taj posao tada pomogao u vlastitoj afirmaciji na međunarodnom tržištu. Ono što je za nas iznimno važno, što ovime ponovo stvaramo reference za daljnji izvoz ovih naših proizvoda i ono što sam napominjao kad smo izvozili tramvaje u Latviju, ne bi bilo izvoza tramvaja u Latviju da nije bilo posla sa zagrebačkim električnim tramvajem. Butković je čuo Tomaševića, a nije čuo ni Bogdanovića, ni Ninića. I ne samo da je čuo samo gradonačelnika, već mu se uvukao. Uvukao mu se na najbanalniji način. Vjerojatno je i Tomaševiću bilo neugodno od takvog priprostog Butkovićevog pristupa. Seljačina, uzviknuo bi Butkoviću vjerojatno HDZ-ov zastupnik župan da je bio tamo istom mjerom kao što je sa skupštinske govornice uzviknuo jednom Možemovcu. A ti si seljačina. A ti si seljačina. A ti si seljačina. Evo što je Butković budalasto rekao na svečanom potpisivanju ugovora s Končarom.
i drago mi je da sam danas ovdje. Zaista je ovo danas lijep, prekrasan dan iz više razloga. Prvo, nakon više od 20 godina se nabavljaju tramvaji za grad Zagreb, odnosno za ZET. Nakon više od 20 godina se nabavljaju tramvaji za grad Zagreb, odnosno za ZET. Dakle, on, Butković, Tomaševićevu je svjesnu laž od 20 godina pojačao na više od 20 godina bez novih tramvaja. Površna li i nespremna čovjeka. Tko zna, radi li to Butković zapravo namjerno, jer se možda namjeravao javiti na upražnjeno mjesto pročelnika za financije u zagrebačkoj upravi, pa se dodvorava Tomaševiću još više nego obnašateljica dužnosti pročelnika Danijela Juroš-Pečnik, koja uvjerava gradonačelnika da je on stvorio najveći suficit grada Zagreba u zadnjih 20 godina, iako ona dobro zna da to nije istina. Uključio se tako Butković u svojevrsno natjecanje kako se primilkiti osebujnom Tomaševićevom egu. Vjerojatno je bilo neugodno i Hermanu, zagrebačkom šefu HDZ-a, pa se na samoj svečanosti sklonio u zadnji red. Prekrio je oči tamnim sunčanim naočalama i pravio se da ništa ne vidi i ništa ne čuje. Umjesto da kao vjerojatno budući kandidat HDZ-a za gradonačelnika Zagreba stane samouvjereno u prvi red odmah do Butkovića, upozna ga s povješću nabave plavih niskopodnih tramvaja i upozori ga na Tomaševićeve marifetluke. Ali Herman se pritajio i mimikrirao kao da ga nije ni bilo. No, možda je sve to dio igre i sve je unaprijed režirano. Evo kombinacije o kojoj se govori. Unazad nekoliko mjeseci kruži priča da će HDZ-ov kandidat na sljedećim lokalnim izborima biti bivši Bandićevac, a sada Prebjeg i nezavisni zastupnik Ivica Lovrić. Netko pušta takve balončiće i plasira informaciju kako će mu zamjenici biti još dvojica muškaraca. Jedan je vjerojatno Herman ili koga već HDZ odabere, a drugog neću spominjati jer nije važan za ovu priču, ali njegovo ime već i onako znate ako slušate razgovore po zagrebačkim kafićima. Te su se priče naročito intenzivirale, a i lobiranje se pojačalo nakon što je jedna vrlo respektabilna, profesionalna i nepotkupljiva kuća provela anketu među ogromnim brojem Zagrepčanki i Zagrepčana i objavila rezultat kako je u ovom trenutku najpopularniji, dakle ima najviše izgleda da ponovo postane gradonačelnik, upravo Tomašević. Ali pazite, na polukorak iza njega je lačni Ivica Lovrić. Sustiže ga i Tomašević mu već u očaju bespomoćno viče: ne bi dihat za ovratnik, Lovriću, ne dihat mi za ovratnik. I tako nad Zagrebom pluta balončić na kojem se klati budući vonabi gradonačelnik Ivica Lovrić, a za nogavice su mu se uhvatili budući kandidati za zamjenike, jedan HDZ-ovac i još jedan drugi naočiti muškarac. Ima smisla u toj priči, srčući kapućinu u kvartovskom bircu, govore kamanski političari. HDZ i onako nema izgledne šanse da u Zagrebu iznjedri gradonačelnika. Zato mu paše potiha koalicija s Tomaševićem, o kojoj javno govori Petek. Pa će za kandidata, kako je to i radio za cijelog dugog razdoblja Bandićeve vlasti, istaknuti kandidatkinju ili kandidata koji nema šanse. Samo treba naći formu kako sudjelovati, a ne izgubiti. Ako ovaj put podrže Lovrića, Kafić analizira, HDZ neće izgubiti jer nema svog člana za kandidata, pa ništa ne može izgubiti. A tiha i praktična koalicija s Tomaševićem, o kojoj govori Petek, harmonično će se ispod površine na zadovoljstvo obje strane nastaviti i dalje. Za nastavak priča iz političkog zagrebačkog kafića zapratite ovaj YouTube kanal.